Balkan sa 0 meč poena i 5 osvojenih. Gdje Milane? Deveto mjesto, škola šaha skakač, Banjaluka, 4 meč poena, 10 poena. Bravo. Osmo mjesto, Šahovski klub Kozara, Omladinci. 6 meč poena, 12 i pol poena. Šahovski klub Kozara, Omladinci. Isti broj meč poena ima Šahovski klub Ahmet Ćejvan, ali ima veći broj osvojenih poena, to je 15 i zato se uzima 7 mjesto. Znači, 7. mjesto je Šahovski klub Ahmet Ćejvan sa 6 osvojenih meč poena i 15 poena. 6. mjesto, Partizan Banjaluka, 8 meč poena, 15 i pol poena. Pa nisu oni mogu. Jel ima tu neko ispred Partizana? Ma zrk, sa drugom mjestu. Partizan je dobro. Da, treće mjesto. Peto mjesto. Peto mjesto, centar za unapređenje razvoja šaha Gambit Banjaluka sa 9 meč poena i 20 i pol poena. Bravo, bravo. Bravo. Četvrto mjesto, Šahovski klub Beisa Dr. Milan Jelić, 12 meč poena, 22 i pol poena. Bravo. Četvrto. Treće mjesto, šah klub Srbac sa 14 meč poena i 27 poena. Drugo mjesto, socijalisti Banjaluka, 15 meč poena, 27 poena. Bravo, socijalist Banjaluka, bravo, bravo. Drugo mjesto, Timiću, drugo mjesto, drugo. Drugo mjesto. Čestitamo, čestitamo. Daj, za drugo mjesto, za drugo mjesto. Za drugo mjesto, to ono što smo. Daj, odmah ni 20. I prvo mjesto. Evo, samo malo sekundu. Prvo mjesto. Sa osvojenih 16 meč poena i 25 poena je Šahovski klub Kozara Gradiške. Bravo, Kozara Gradiške. Bravo, bravo. Prvo mjesto, Kozara.